Za ovu garnituru je specifično to što je moderna zbog svojih jednostavnih ravnih linija, ali istodobno je razigrana zbog vertikala koje su u kosini. Isto tako, ova garnitura se može koristiti za bilo koji prostor, vanjski, nastrešnicu, čak i na sredini vrta, zato što je lagana, znači aluminijska je i laka je za održavanje. Specifičnost ove garniture je to što je komadna i možemo koristiti za bilo koje prostore, znači ne mora biti neki veliki prostor, možemo fotelju povući do dvosjeda ili razmještanjem komada namještaja stvaramo novi prostor. Ova garnitura može biti na otvorenom, ali svakako se preporuča da ona bude u nekom zaklonjenom prostoru ili da bude na nekoj ispod nastrešnice, ispod suncobrana ili tako nekom prostoru da nismo direktno izloženi vanjskim utjecajima. Ukoliko imamo prostora na našoj terasi, odnosno balkonu ili gdje je već, na otvorenom prostoru, svakako osim glavnih elemenata koji su nam neophodni, znači stolovi, stolice ili klupe, možemo se koristiti suncobranom ili ležaljkom. Osim malih standardnih ležaljki, svakako treba voditi računa i o većim ljuljačkama koje su imperativ za malo djecu. Također treba razmišljati i o zaštiti preko ljuljačke zbog raznih insekata koji bitavaju preko ljetnih mjeseci. Kreirajmo dom zajedno.